Najveća hotelsko-turistička tvrtka na otoku Cresu, Cresanka, kupila je 54% dionica brodogradilišta Cres, kojemu je prijetio stečaj. Tako je predstečajnom nagodbom završena kriza koja je trajala gotovo 2 godine. Novi talijanski vlasnik obećao je zaposlenicima da neće biti otpuštanja, te da će ovih dana dobiti zaostale plaće. Nova je godina za Cres i njihovo brodogradilište počela doista sretno. Ovom je stoljetnom škveru udahnut novi život. Osjeća se veliko zadovoljstvo među zaposlenicima i u upravi. Mi smo počeli vraćati dugove i mislim da je to značajna stvar, a i za onim tvrtkama kojima dugujemo je i sigurno vrlo bitno jedna sigurnost znati da imamo strateškog partnera kao firma Cresanka. A Cresanku je prije 12 godina kupila jedna talijanska tvrtka. Cresani su ostali na svojim radnim mjestima u kampovima i hotelima, što je bilo iznimno važno za razvoj i postojano života na otoku. Domaće stanovništvo stoga vjeruje da su i pred brodogradilištem bolji dani. Mi imamo jednu viziju da bi se na prostoru brodogradilišta moglo nastaviti raditi sa brodograđevnom djelatnošću, jasno većom orijentacijom na nautički turizam. U predstečajnoj nagodbi sudjelovao je i grad Cres, koji se izborio za to da škver s oko 50 zaposlenih ostane na životu. Sadašnji vlasnik Cresanke je pokazao da je dobar ulagač, dobar investitor i da polako, ali sigurno razvija svoje djelatnosti na otoku, što svakako doprinosi i boljitku cijelog našega grada. A za škverane je svakako najbolja vijest da će svi ostati na svojim radnim mjestima, te da će im se ovih dana isplatiti i zaostale plaće.